Kako je Sveti Šime došao u Zadar? Možda vi imate ideju, je li on došao avionom možda? Da! Ni s avionom, ni s autom, ni s vlakom, ni na noge, nego je došao po moru. A što po moru brodi? Brod! Nakon uspješne turističke sezone gosti na Walking Zadar Tour, djeca su iz zadarskih vrtića. Mališani pažljivo slušaju baš svaku Šiminu riječ. Djecu najviše oduševljavaju priče i legende o svome gradu, tako kada uđemo u crkvu Svetoga Šime i škrinja sa blagom ih ostavi bez daha. Toj škrinji je Sveti Šime došao. I poslije toga kraljica Jelena, hrvatska kraljica Jelena, ona je dala izraditi ovu škrinju od zlata. Dobio sam jednu ideju, ponukan sa nagovorom tete iz vrtića gdje ide moja ćerka, da ih prošetam malo po gradu kao stručni turistički vodič. Iako se čini jednostavno, zadatak nije nimalo lak. Detaljno osmišljena tura koja će mališanima biti zanimljiva. Na njima blizak način približio je Šime neka davna vremena. U ledanu kada uđemo i rećemo da se sa tim ledom radio sladoled, oni vjerojatno u svojoj bunoj mašti zamišljaju sve te ljude i sve te događaje tog vremena, što ih svakako veseli. Perivoj kraljice Jelene, Foša, pa i samo kad ih odvedemo na forum, pa kada ga usporedimo da je to bila i supernova rimskog doba, oni zamišljaju sve te puste dućane sa igračkama i svim stvarima koje bi željeli imati za sebe. Jako mi se sviđa. Super. Razgledavanje traje koliko nožice mogu propješačiti i koliko se glavice mogu koncentrirati. U svakom slučaju vesele se i mislim da je hvale vrijedno to koliko iskazuju interesa za sam svoj grad i život vremena koji su bile puno prije njih. Svojom poznatom turom prošetao je mnoge svjetske putnike, no zaključuje, djeca su najbolji turisti.